Pozdrav, ovdje nam je inspektor Dorijan, danas na pregledu imamo BMW X2 iz 2019. godine sa 111.000 km. Znači, ovaj auto pokreće 2.0 dizelski motor od 110 kW, odnosno 150 konjskih snaga. Kupljen je nov u Hrvatskoj, trenutni vlasnik je i dalje prvi, servisiran je u ovlaštenom servisu, zadnji servis je napravljen u 4. mjesecu 2024. godine, dolazi se dva seta guma, trenutno su zimske na njemu iz 2021. godine i još uz njega dolazi dodatni set ljetnih. Također, kompletno je pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka, odnosno mikrone. I prema uređaju, kompletan auto je u prvom laku. Od opreme na prednjem dijelu možemo izdvojiti LED farove, svjetla za maglu, nema nikakvih većih oštećenja, postoje neka mala sitna od kamenčića i parkinga, ali ništa strašno, poklopac motora je poprilično uredan. Također aluminijske felge, diskovi pločice su također u jako dobrom stanju. Imamo tonirana stakla, na lijevoj strani vozila nema nikakvih oštećenja, sve je potpuno uredno. Što se tiče stražnjeg dijela, na stražnjem dijelu nalaze se parking senzori, isto sve je poprilično uredno, nema nikakvih oštećenja. Cijela desna strana je također kompletno uredna, samo na prednjem desnom kotaču imamo malo oštećenje, ali ništa prestrašno. Što se tiče same unutrašnjosti, električno zatvaranje i otvaranje gepeka, stražnja klupa je preklopna, tkanina je u odličnom stanju, nigdje ništa nije oštećeno. Što se tiče stražnje klupe, sjedala su od tkanine, imamo naravno Isofix, naslon za ruku, dva USB priključka, sve u odličnom stanju, jako lijepo očuvano. A na prednjem dijelu električni podizači za sva četiri stakla, električno podešavanje retrovizora, oba sjedala su podesiva po visini, automatsko paljenje svjetla, kožom presvučen upravljač, tempomat, digitalni instrument ploča, šivana koža na armaturi, dodirni ekran, GPS navigacija, vozanski automatski klima uređaj, automatski mjenjač, modovi vožnje, naslon za ruku, isto ostatak auto u odličnom stanju, jako lijepo očuvan i uredan. A s obzirom na samo godište, moguće ga je financirati putem leasinga ili gotovinom u punom iznosu. Auto je jako lijepo očuvan, odličan je za veća putovanja, nije veliki potrošač, odličan je za neku veću obitelj, tako da svakako se isplati doći pogledati. Hvala vam na gledanju, lijep pozdrav!